Park and ride sustav. Park and ride sustav. Park and ride. Park and ride. Park and ride. Ozbiljno je gradonačelnik Mato Franković posljednjih 5 godina radio na planiranju park and ride sustava, koji bi, sudeći po najnovim najavama, i 6. godinu zaredom mogao dobiti novi rok. Naime, projekt do danas nije ugledao svjetlo dana. Iz grada Dubrovnika pohvalili su se uspješnom prijavom na poziv za urbana područja za provedbu ITU mehanizma, putem kojeg će Dubrovnik i okolne općine imati na raspolaganju čak 22 milijuna eura za realizaciju strateških projekata. Veseli činjenica da je ključna investicija, kako je nazivaju u gradskoj upravi, a za koju je spremna dokumentacija, vjerovali ili ne, upravo park and ride sustav, park and ride sustav, park and ride, park and ride, park and ride. U 2023. godini to pak zvuči ovako. Zrinka Raguš, pročelnica odjela za europske fondove, u srijedu je u resornom ministarstvu sudjelovala na sastanku gdje se razgovaralo o planiranim projektima. Jedna od ključnih investicija kao dio integriranog razvojnog programa Dubrovnik 2030. i projekta Poštujemo grad je Park and Ride, sustav na području Pobrežja, čime bi se prometno rasteretilo uže gradsko područje. Pa bi svoj novi nastavak Park and Ride mogao dobiti i u ovoj godini. Pa prisjetimo se davne 2018. druge godine prvog mandata gradonačelnika Frankovića, koji je s velikim optimizmom pristupao ovom projektu. Dakle, grad Dubrovnik je kupio preko 100.000 kvadrata na Pobrežju zemlje. Jedan dio, veći dio će biti namijenjen za zonu življenja, stambenu zonu. Međutim, imamo jedan dio koji se ne može u tu namjenu iskoristiti i onda smo zamislili da u tom području napravimo nekih 1000 parking mjesta. Od zamišljenih 1000 na Pobrežju niti jedno parkirno mjesto do danas nije osvanulo. No nije to tada spriječilo iznošenje novih konkretnih rokova. Pa ja vjerujem u 2019. godini da bi mogli početi sa radovima, dakle da bi sve bilo spremno za sezonu 2020. Stigla je sezona 2020. no nije stigao park and ride. Krenulo se već 2020. s vjerodostojnim opravdanjima. Mislim, prema našim planovima, negdje do travnja 2021. godine da bi trebao biti gotov sustav park and ride-a. A park and ride nije bilo ni u 2021. Planiralo se tim projektom maknuti značajan dio autobusa iz stare gradske jezgre, na način da se u suradnji s Libertasom, koji bi uveo dodatnu redovnu liniju, u grad prevoze gosti koji bi svoje automobile ostavili na Pobrežju. Upravo će tome služiti park and ride sustav koji će se nalaziti na Pobrežju. S početno zamišljenih 1000, projekt je s godinama pao na 600 parkirnih mjesta, a kao takav našao se i na Frankovićevoj listi želja prilikom posljednje predizborne kampanje. Park and ride. Parkirate automobil na Pobrežju, ne tražite parking mjesto, ima ga dovoljno gore. Držao se tada gradonačelnik planova, pa se projekt spominjao i tijekom predstavljanja proračuna za 2022. Park and ride je već prijavljen i prihvaćen kroz projekt Uporavak i otpornost, tako da vjerujem da ćemo tu uistinu napraviti snažan jedan iskorak u ovoj idućoj 2022. godini. Iskoraka, nažalost, nije bilo ni u 2022. Ipak Franković se i dalje grčevito drži za taj projekt, pa da se ne zaboravi, voli ga spomenuti tijekom sjednica gradskog vijeća. Dakle, na nama je da razvijemo projekt onaj koji smo već započeli, Park and Ride. Možda je upravo 2023. godina u kojoj će gradonačelnik doista svim silama pritisnuti izgradnju Park and Ride sustava. On u njega čvrsto vjeruje već godinama. Vjerujemo i mi, bar još koju godinu.